je financijski uništio popularnu 101. Radio koji je 21. studenog 96. na trgu Bana Jelačića okupio 120.000 ljudi odlazi u povijest, i to zbog nagomilanih dugova. Mogu skraćeno reći, radio je pokraden. Zadnjih 10 godina s radijom se nije upravljalo u interesu radija, upravljao se u interesu pojedinaca. Perić optužuje bivšu upravu koja mu je, kaže, u nasljeđe ostavila dug od 19 milijuna kuna. Neodrživ je bio i broj zaposlenih i honorarnih suradnika. Oko 120 ljudi na radio je zatečeno, to je radiostanica koja ima, može imati 30-40 ljudi. Zaposlenicima slijedi otkazni rok od mjesec dana. Program će se nastaviti emitirati. Želimo javnosti i nekakvim potencijalnim novcima, kupcima, ne znam čemu što će to biti, pokazati da ipak nešto vrijedimo. Vijest o stečaju kultne 101. Stigla i do slušatelja. To nije dobro, on je ipak nekakva institucija već u gradu Zagrebu. Jer ljudi nemaju dlake na jeziku, pa to mi sviđa. A šta je da tvrtka propala i to je to? Stvar u svoje ruke preuzima stečajni upravitelj. Raspušta se uprava i skupština suvlasnika. Među javnosti poznatijim suvlasnicima je i Zrinka Vrabec Mojzeš, nekadašnja voditeljica, a danas savjetnica predsjednika Ive Josipovića. Situaciju u kojoj se radio našao nije htjela komentirati. I to je bilo sve za večeras. Ekipa Trećeg dnevnika želi vam ugodnu večer.